Dobar večer, poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Aktivnosti i projekti Svjetskog saveza mladih sve su prepoznatljiviji u hrvatskoj javnosti. Jedan od zapaženijih projekata je i ljetna škola bioetike i ljudskih prava, koja će ovo kolovoza doživjeti svoje četvrto izdanje. O čemu će sudionici ovogodišnje ljetne škole promišljati i o tome kakva je sadašnjost i budućnost rasprave o ključnim bioetičkim temama u hrvatskom javnom prostoru, neka se o tema večerašnjeg izdvojenog. O svemu tome, s mojim večerašnjim gošćama, pozdravljam u studiju gospođu Dijanu Kovačević i gospođu Sabinu Srbljinović iz Svjetskog saveza mladih. Dobar vam večer, dobrodošli u izdvojenog. Dobar večer i hvala na poziv. Dobro večer, hvala na poziv. Evo, krenut ćemo s vama. Ja sam u uvodu rekao neke osnovne informacije, onako u grubo, ali evo, molio bih vas da za početak nam kažete nekoliko osnovnih informacija o ovogodišnjoj ljetnoj školi bioetike ljudskih prava. Ljetna škola bioetike ljudskih prava najveći je projekt Svjetskog saveza mladih Hrvatska i naš autohtoni proizvod. Ove godine četvrti puta za redom održat će se u Šibeniku gdje ćemo okupiti 40 mladih ljudi redom studenata i mladih profesionalaca u dobi od 18 do 30 godina. Raspravljat će o, kao što ste već rekli, najvažnijim bioetičkim pitanjima poput prava na život, slobode savjesti i vjeroispovijesti, odnosno priziva savjesti, eutanaziji, potpomognutom samoubojstvu i brojnim drugim pitanjima. Ono što je novost je to što ćemo ove godine po prvi puta ugostiti i međunarodnu inačicu Ljetne škole bioetike ljudskih prava. Prijave za međunarodnu Ljetnu školu bioetike ljudskih prava su završene, ali za nacionalni još uvijek traju, pa potičem sve mlade gledatelje da se prijave preko naših društvenih mreža. Termin nacionalne ljetne škole je od 2. do 8. kolovoza, a međunarodne ljetne škole od 9. do 15. kolovoza. Ne sumnjamo da će i ove godine biti plodonosno kao i svake do sada. Evo, gospođa Srbljinović već je spomenula, gospođa Kovačević, da su prijave još uvijek u tijeku. Do kada točno, kakav je interes uopće mladih, jeste li brzo popunili ta mjesta za ljetnu školu? Da, tako je. Prijave traju još do nedjelje 27.6. Mladi su jako zainteresirani. Već sada imamo više prijava nego što ih možemo primiti. Međutim, bira se na temelju motivacijskog pisma, tako da se još uvijek stignu svi prijaviti. Među prijavljenima najviše imamo studenata, ali imamo i zaposlenih mladih. I najviše teme koje dolje obrađujemo interesiraju mlade liječnike, pravnike, filozofe, ali i zaluta koji student FER-a, Prirodoslovno-matematičkog fakulteta, koji komunikolog, psiholog i tako dalje. Dakle, šaroliko društvo. Yeah. Postoji li možda to vi možete odgovoriti jer ste duže u Svjetskom savezu mladih, postoji li možda neka razlika od prethodnih godina što se tiče interesa? Spomenuo sam u uvodu, ovo je četvrta škola, četvrto izdanje, kako su prošla prva tri izdanja, postoji li možda veći, manji, jednak interes? Pa interes svake godine sve veći, zato i kažem da su plodovi brojni i višestruki. Brojni sudionici ljetne škole se zapravo i vrate Svjetskom savezu mladih tako što se prijave na našu edukaciju o dostojanstvu i ljudskim pravima, pa postanu i članovi, neki aktivni, neki manje aktivni, svakako nam se vraćaju. Medijski nastupi kojih je sve više, dakako, tome i pomažu, i dobra suradnja koju ostvarujemo sa sveučilišnim profesorima i drugim stručnjacima iz područja filozofije, prava, medicine, ali kao što je Sabina rekla i drugih prirodnih i biotehničkih znanosti, tako da možemo reći da prepoznatljivost Svjetskog saveza mladih i tog našeg proizvoda ljetne škole svake godine postaje sve veća. O temama smo nešto već čuli. Što je s predavačima? Tko će tamo predavati mladim studentima? I ove godine imamo vrlo kvalitetne predavače o pravu na život i prizivu savjesti. To s pravne strane će obraditi profesorica Aleksandra Korać-Graovac sa Pravnog fakulteta u Zagrebu. Istu temu, ali s filozofske strane, obradit će Hrvoje Vargić, doktorant iz filozofije. Docent Oliver Vasilj, on je specijalist ginekologije i obstetricije. On će nam nešto reći o embrionalnom razvoju, ali i kao liječnik koji se poziva pravo na priziv savjesti, nešto će nam reći o svojim iskustvima. Nadalje, profesor Jozo Čizmić sa Pravnog fakulteta u Splitu dotaknut će se tema liječničke tajne i instituta informiranog pristanka.
Mislav Barišić, direktor zagovaranja u našem regionalnom uredu u Briselu. On će nešto reći o kontroli populacije i eutanaziji sa pravnoga, ali s filozofskog aspekta. Docentica Sofijana Blažević sa Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu. Ona će nam nešto više reći o istraživanju na embrionalnim stanicama. Psihologinja Barbara Lovrić će se dotaknuti teme reproduktivnog mentalnog razvoja. Liječnik Krešimir Lončar, on je specijalist onkologije i radiologije, radioterapije, ispričavam se, i on će nam nešto više reći o palijativnoj skrbi. I za kraj, Matija Štahan, on je već poznati magistar komparativne književnosti i društveni analitičar i on će nam nešto više reći o ideologijama općenito, o ideologijama Zapada, ali i o trenucima krize kao prilikama za rast. Dakle, bit će zanimljivo. Možda je najveća novina ove godine u usporedbi s prethodnim godinama je da ovogodišnje izdanje imaju svoju međunarodnu inačicu. Kako to da ste se odlučili baš ove godine evo, pokrenuti i međunarodnu priču? S obzirom da smo imali tri uspješno provedene nacionalne ljetne škole, odlučili smo da smo dovoljno sposobni kao i organizacija, ali i kao tim, da napravimo jedan korak dalje. I zato smo se odlučili udružiti sa Svjetskim savezom mladih Europa, točnije sa regionalnim uredom u Briselu, i da organiziramo dakle, i međunarodnu inačicu u međunarodne ljetne škole. Što se tiče na koji način je zapravo nastala ljetna škola bioetike u Hrvatskoj, ona je nastala kao zapravo neki projekt u slučaju nedostatka bioetičkih tema u obrazovnom sustavu na svim razinama. I vidjeli smo kako i svake godine u godinu postoje pozitivni pomaci u tom području. I zato smo odlučili da je to lijepo bi bilo ponuditi i našim vršnjacima iz Europe i svijeta, da im prenesemo ta znanja, a ujedno i da promoviramo ljepote Hrvatske, način života u Hrvatskoj. Svjesni smo da se možda mladi u ostalim dijelovima Europe i svijeta su nekim izazovnim okruženjima i da prilika u kojoj oni djeluju su zapravo dosta ograničene, pa zapravo sve su to bili neki razlozi zašto smo se odlučili pokrenuti međunarodnu inačicu. Zašto je uopće važno raspravljati o tim bioetičkim temama? Netko će možda reći da one nisu u centru pozornosti, da imamo puno većih problema od tih. Zašto fokus stavljate upravo na te teme? O tim temama je važno raspravljati jer uslijed nedovoljno sadržaja ovakvog tipa, neke lažne informacije i neka pogrešna prosuđivanja vrlo lako zauzmu medijski i javni prostor. I iz tog razloga naši mladi mogu otići nekim krivim putem i onda možemo stasati u neke mlade liječnike, pravnike i filozofe koji u svom radu se neće zalagati za ljudsko dostojanstvo i za dobrobit cijele zajednice. Jesu li plodovi ljetne škole vidljivi i izvan vašeg kruga, dakle u malo širem kontekstu, možda u nekom javnom prostoru, medijskom? Pristupali se drukčije, evo nakon tri izdanja, vjerujem evo nakon sada četvrtog, pristupali se možda drukčije? Jeste li to primijetili tim bioetičkim temama u javnom prostoru? Uh-huh. Kao što smo rekli, na Ljetnu školu bioetike ljudskih prava prijavljaju nam se mladi iz raznih područja. I ti mladi, oni se kasnije, nakon iskustva ljetne škole, neki se i priključe Svjetskom savezu mladih. I na temelju tih znanja vidimo da oni pristupaju vrlo zrelije, više kritički promišljaju, na neki način žarnije pristupaju tim temama i dobivaju neka znanja koja im kasnije mogu dobro doći u daljem životu. Evo jasan primjer. Ja sam vrlo kratko, 3 mjeseca u udruzi, a ja sam se zapravo odlučila prijaviti nakon prošlogodišnje ljetne škole. Jer kao buduća liječnica smatrala sam da bi mi dobro došlo znanje o takvim temama. I kako sam tamo mi je bilo jako dobro, naučila sam jako puno, upoznala sam kvalitetne ljude s kojim sam željela ostati u kontaktu. Odlučila sam se i prijaviti na edukaciju mladi za dostojanstvo i ljudska prava, uključiti se u rad udruge i eto još više doprinijeti, tako da sam se odlučila i ubaciti u ovogodišnju organizaciju ljetne škole. I vidim da mi je to zapravo doprinijelo dosta jer sam naučila dosta, a sve mi je to dalo
bolju, tako da mogu bolje argumentirati u kasnijem životu i sva stajališta. Gospođo Kovačević, kako biste vi općenito ocijenili kvalitetu rasprave o bioetičkim temama? Nekako mi se čini da su one koje su uvijek u središtu javnosti, koje zaintrigiraju najviše pažnje, su pobačaj, priziv savjesti ili umjetna oplodnja. Kako ste zadovoljni? Kako se uopće raspravlja o tim temama? Kada i ako one dođu u fokus, u centar javnog prostora? Rekla bih da je razina javnog diskursa u Hrvatskoj općenito vrlo površna. Da ne kažem da je rasprava na niskim granama. Sve ove najvažnije bioetičke teme i bioetička pitanja koja ste spomenuli, kada dođu na dnevni red, to je u pravilu u neko predizborno vrijeme i u neke dnevnopolitičke svrhe. Često se te teme i ta pitanja koriste kao svojevrsni indikator nečije osobne kvalitete i vrijednosti ili, što je još gore, za diskreditaciju neistomišljenika, bilo političkih, bilo na neki drugi način. To je sve pogrešno, naravno, zato što se promašuje ono što bi trebalo biti srž rasprava o ovim ključnim pitanjima, dakle o pitanjima kod kojih temeljna ljudska prava poput prava na život i prava na slobodu savjesti, odnosno na priziv savjesti, dolaze u pitanje. Ljetna škola bioetike i ljudskih prava kao naš najvažniji projekt, ali i sveukupne aktivnosti Svjetskog saveza mladih tu spadaju kao svojevrsni korektor svih nepravilnosti u javnom diskursu. Recimo da mi kao organizacija na globalnoj razini, ali i podružnica ovdje u Hrvatskoj, nastojimo tu razinu javne rasprave podići na neku višu razinu. Kroz sve svoje aktivnosti, bila to ljetna škola bioetike i ljudskih prava, bili to paneli, razno razna izlaganja ili bilo koje druge aktivnosti, nastojimo svim ovim bioetičkim, ali i drugim pitanjima pristupati sveobuhvatno, koristiti se snažnim argumentima, dakle znanstvenim činjenicama koje su i točne i provjerljive. Ljudima uvijek nudimo priliku da proispitaju svoja stajališta ili ono što im mi iznosimo i dajemo im izvore. Zato kad tome pridodamo poštivanje i njegovanje nekih opće ljudskih vrijednosti, koje su naravno ujedno i kršćanske vrijednosti, uopće potragu za istinom koja je uvijek samo jedna i neko razlikovanje dobra od zla, svaka naša aktivnost, svako naše djelovanje zapravo rezultira u koraku naprijed ka boljoj, višoj razini javnog diskursa u Hrvatskoj. To vidimo na primjerima svojih članova. Naši članovi jednom kada se kroz aktivnosti u našoj udruzi nauče na visok standard argumentiranja i na snažnu raspravu, ista ta iskustva prenose u svoje domove, u svoje obitelji, društva i na radna mjesta i zapravo se onda ta kultura argumentirane rasprave i dalje širi. To je jedan od plodova na koje smo ponosni. Imate li saznanja kakva je kvaliteta javne rasprave u drugim zemljama, možda nama susjednim zemljama, u europskom okruženju? Jesu li tamo mladi više, manje ili jednako angažirani oko bioetičkih tema? Pa ako stavimo na stranu ovo što srednje strujaški ili mainstream mediji konstantno prenose i nešto što nam je svima opće poznato, možemo se osvrnuti na neka naša iskustva kao jedne globalne organizacije. Naše podružnice su nam poprilično slične, iako možemo s ponosom reći da je Hrvatska podružnica po broju članova najveća, ujedno i najaktivnija. Ono što je Sabina bila ranije spomenula, činjenica je da su neke druge evropske države, možemo govoriti o svijetu, ali recimo da su nam evropske države tu blizu i lakše pratimo sva zbivanja. Dakle, te naše evropske podružnice i članovi u njima, dakle mladi, nailaze na ozbiljnije prepreke i ozbiljnije prijetnje temeljnim ljudskim pravima poput prava na život i slobodu savjesti, jer možemo reći da je neko goruće pitanje koje je pretežno sada prisutno u svim evropskim državama pobačaj. Međutim, u tim ostalim evropskim državama, za razliku od Hrvatske, kao pitanje se javlja i praksa eutanazije, te praksa potpomognutog samoubojstva. Sabina je ranije rekla njihov prostor za djelovanje je dosta suženiji i zbog toga, budimo realni, zbog veličine same države i onako neke kulture života, recimo da smo mi u Hrvatskoj još uvijek prisniji i neke prednosti naše podružnice, iako mi djelujemo i u Splitu i Osijeku, su te što smo uglavnom koncentrirani u Zagrebu i krugovi ljudi sa kojima se družimo i koji dijele naše vrijednosti su možda manji i lakše ostvarujemo suradnju.
Možemo reći da smo vrlo ponosni na našu podružnicu zato što se i u hrvatskim prilikama dok rasprava o bioetičkim temama još nije dovoljno sazrijela, Svjetski savez mladih Hrvatska uključio tu i počeo, kao što sam i ranije rekla, razinu rasprave podizat na neki viši nivo i otvorenije surađivati sa akademskom zajednicom i sa drugim stručnjacima. I to je stvarno korak naprijed. Zahvalni smo prošlim generacijama, ali očekujemo neke buduće koje će se također angažirati. Nekim ljudima je stvarno malo potrebno da bi počeli preispitivati vlastite stavove i da bi se snažnije zauzeli za svoje vrijednosti i uopće počeli otkrivati neke nove svijete. Spomenuli ste problem pobačaja. Poznato je da Hrvatska ima jedan od najliberalnijih zakona o pobačaju. Hoćete li možda na ovogodišnjoj ljetnoj školi otvoriti tu temu, možda razmišljati o nekim mehanizmima kako bi se taj postojeći zakon promijenio, kako bi se mladi angažirali na tom području? Sadašnje zakonsko uređenje možemo ocijeniti jednim među liberalnijima. Od kad je Ustavni sud 21. veljače 2017. donio rješenje kojim je zapravo odlučio o zahtjevima za ocjenjivanjem neustavnim zakona o zdravstvenim mjerama za slobodno odlučivanje o rađanju djece. Rasprava o usluzi pobačaja i njezinu pravnom, odnosno zakonskom uređenju u Hrvatskoj je zaživjela i počelo se otvorenije, recimo, raspravljati o toj temi. Ustavni sud tom je prilikom dao instruktivni rok od 2 godine vladi da na glasanje prijedlog zakona kojim bi uređivao tu uslugu. Međutim, vladajuća većina to nikada nije učinila. Taj rok je sada već 2 godine i više protekao. Međutim, 2 grupacije, jedna politička stranka SDP i CESI kao organizacija civilnog društva, podnijeli su vlastite prijedloge zakona. Pa možemo reći da oba prijedloga zakona ni na koji način zapravo u većoj mjeri ne štite pravo na život, a u dosta segmenata su zapravo i liberalniji. Mi smo kao Svjetski savez mladih Hrvatska u ožujku ove godine objavili veliku analizu tih dvaju prijedloga zakona o pobačaju u kojoj smo se dotaknuli i problematičnih i najproblematičnijih dijelova. Ukazali smo na pogrešna tumačenja odredbi međunarodnih ugovora s ukazivanjima na ispravne odredbe zakona i međunarodnih ugovora koje zapravo treba tumačiti i ponudili određena alternativna rješenja. Što hoću reći je to da aktivno raspravljamo i o temi pobačaja i o temi priziva savjesti, ali za sada je to neki naš obol. Što će biti kasnije i hoće li se područje zagovaranja Svjetskog savjeza mladih proširiti, to ćemo vidjeti. A što se same ljetne škole tiče, naši studenti i mladi profesionalci koji dolaze na ljetnu školu uvijek imaju puno pitanja na koja nisu dobili odgovore i nisu imali priliku dobiti odgovore prije nego što su došli na ljetnu školu, pa tako sa našim predavačima i nakon formalnog dijela i predavanja uđu u rasprave i potegne se između ostaloga tu i pitanje zakonskog uređenja pobačaja, tako da vjerujem da će tako biti i ove godine sa našim predavačima pravnicima. Pročitao sam neki dan da je zabilježen rekordan broj pobačaja u Engleskoj i Walesu prošle godine 2020. Izgubljeno je 210.860 života. Dakle, od toga 693 pobačaja učinjeno je zbog sindroma Down. Pa evo, volio bih da malo se dotaknemo i te priče. Paradoks šarenih čarapa, čini mi se da smo dosta licimjerni kao društvo i svakog ožujka oblačimo šarene čarape, međutim zaboravljamo da te ljude nitko ne štiti u majčinoj utrobi. Istina, vrlo je očita istina i nije pretjerano reći da je u pitanju samo licemjerje, zato što u konkretnom slučaju Downova sindroma, odnosno dijagnosticiranja Downova sindroma kod nerođene djece, relativiziramo život i tako pravo na život poštujemo dok god je taj život željen od strane roditelja, uže ili šire sredine. Dakle, u pitanju je samo licemjerje. Nisam imala priliku čuti i mislim da su vrlo rijetki slučajevi kada netko poželi da se dijete ili odrasla osoba koja je već rođena i ima Down sindrom nije rodila, ali kada je u pitanju nerođeno dijete, vrlo često možemo čuti i od ljudi koji su javno eksponirani i od onih koji ne, da je to pitanje prava i želja roditelja, uže rodbine i obitelji. Tako da u pravilu to je samo isključivo licemjerje. A gdje se još očituje njihova društvena isključivost?
Pa ne bih rekla da sam u Hrvatskoj recimo primijetila diskriminaciju osoba sa Downovim sindromom. Imali smo predivne primjere. Nedavno je u Imotskom zaposlena jedna mlada djevojka koja ima Down sindrom, radi u dječjem vrtiću na ograničeno radno vrijeme s mogućnošću produljenja ugovora, vrlo je zadovoljna, druži se sa djecom. Djeca su naravno još nevina i neiskvarena i ne primjećuju neku različitost između nje i drugih teta, odgajateljica i radnika u vrtiću. Recimo da je Hrvatska po tom pitanju dobar primjer i ja se nadam da će tako i ostati. Gospođo Srbljinović, prema istom istraživanju, odnosno izvoru, 35 pobačaja je učinjeno na temelju rascijepa usne ili rascijepa nepca, a oba stanja mogu se ispraviti kirurškim zahvatom. 65 postupaka je selektivnog prekida, gdje zapravo liječnici prekidaju život jednog nerođenog djeteta u utrobi trudnice koja očekuje više djece. Evo, time ne samo da se otvara pitanje pobačaja, nego se otvara i pitanje prenatalne dijagnostike. Vi ste studentica medicine, pa sigurno sa svog područja ekspertize možete reći nešto o toj problematici. Tako je. Što se tiče rascijepa usne i nepca, to su malformacije koje se danas mogu vrlo elegantno kirurški liječiti i ta djeca nakon liječenja se ni po čemu ne razlikuju od svojih ostalih vršnjaka. To je zahvat koji se izvodi nakon prve godine života, ali prije nego što djeca progovore ili krenu u školu. A što se tiče prenatalne dijagnostike, dakle, to je skup metoda koji se izvodi za vrijeme trudnoće i zapravo njihov cilj je praćenje sveukupnog zdravlja ploda. Prenatalna dijagnostika ima svoje benefite jer ona može otkriti neke prenatalne bolesti i to nam može dati više informacija kako bi te prenatalne bolesti onda mogli i prenatalno liječiti ili isplanirati adekvatan porod ili adekvatno pripremiti obitelj. A što se tiče negativnih strana prenatalne dijagnostike, ona je problematična zato što dakle, ono što ona može otkriti, ona može uputiti da obitelj da se odluči na pobačaj zbog bilo bolesti ili bilo da djeca kasnije imaju neke probleme i neke svakodnevne poteškoće. Međutim, mi kao društvo, a poneprije kao liječnici, koji prvi komuniciraju zapravo sa obitelji, trebali bi im omogućiti i pružiti adekvatnu potporu samoj obitelji, kasnije tom djetetu, kako bi zaštitili naše najranjivije. Gospođo Kovačević, kako uopće argumentirati štetnost pobačaja u javnom prostoru? Vrlo jednostavno, počevši komunicirati prema javnosti i svojim sugovornicima one temeljne istine. Začutili bismo se nekada i mi u Svjetskom savezu mladih, a i ljudi općenito s kojima razgovaramo, a dijele naše vrijednosti, koliko je ljudima malo potrebno i koliko ljudi zapravo nije upućeno i ne zna za neke osnovne, u prvom redu, biološke činjenice. Dakle, vrlo jasno i sačeto i koncizno komunicirati te temeljne istine o početku i razvoju ljudskog života. Ako ćemo se podijeliti na neke dvije grupacije, pro-life i pro-choice, recimo da pro-life zagovaratelji uvijek trebaju biti oni koji će dijeliti pozitivne poruke koji će afirmirati vrijednost života i djeteta i majke i neće stati samo na tome, nego će promicati i poticati politike i programe koji će u što je moguće većoj mjeri štititi zdravlje žena i zdravlje djece. Jedan od većih izazova, rekla bih, sa strane pro-life zagovaratelja jest taj... Koje su to najveće pogreške, evo recimo? Pa evo, najveće pogreške bi bile zapadanje u te neke zadane okvire. Pro-choice aktivisti ili općenito naši neistomišljenici već imaju izgrađene određene okvire u koje nastavljaju prije nego što počnemo sa njima komunicirati. Neću reći da se to ne može dogoditi i sa naše strane ponekad, ali ti zadani okviri kojih se ne rješavamo u početku rasprave zapravo mogu biti najveća prepreka, pa kad počnemo raspravljati i prije nego što iznesemo neke argumente i već sam rekla točne i provjerljive činjenice, zapašćemo u taj okvir ili nazadnih ili reakcionarnih i nekada se iz toga vrlo teško izvući, pogotovo ako je riječ o javnim nastupima koji su vrlo kratki i iz kojih se
bilo što može izrezati i zaključiti. Tako da je to nešto čega se treba paziti, da kako kao oni koji zagovaraju vrijednost života, kulturu života, trebamo izbjegavati ad hominem napade, dakle napade na osobu, napadajmo argumente za koje smatramo da su pogrešni i argumentirano branimo svoje stavove. A s druge strane, koje su onda najčešće pogreške u argumentaciji koji čini ova druga strana, podržavatelji abortusa? Pa kod njih su to u pravilu logičke pogreške. Pravo na život kao pravo koje je utemeljeno u međunarodnim ugovorima i kao neka najveća vrijednost koja je zapravo prva i temeljna vrijednost koja se mora ostvariti da bi se bilo koje drugo pravo ili sloboda ostvarila u jednom trenutku kada je napadnuto na bilo koji način, pa čak i promoviranjem usluge pobačaja, što je dakako nedopustivo i o čemu se međunarodna zajednica odavno izjasnila, je jedna od većih logičkih pogrešaka, rekla bih tako. Vjerujem da ćete te sve stvari brusiti na ljetnoj školi. Najavljena je radionica komuniciranja i debatiranja. Naravno. Radionica debatiranja i davanja javnih izjava, javnog zagovaranja, pa poučeni iskustvom i suradnjom sa našim dragim komunikolozima i drugim stručnjacima. Već smo usvojili kao članovi neke vještine debatiranja, javnog zagovaranja i vrlo rado ćemo sva ta znanja i vještine prenijeti na naše sudionike. To su dakle radionice u organizaciji naših članova volontera, poput Sabine koji su dio organizacijskog tima, ali i timova izvan organizacijskog tima ljetne škole koji su prisutni u našoj organizaciji. U svakom slučaju bit će sadržano, brusit će vještine debatiranja javnog zagovaranja, ali ni sadržajem tu neće zaostajati jer po proteku ljetne škole sigurno će imati puno informacija koje će moći iskoristiti kako bi branili vrijednost života i pravo na život. Hvala vam za sad. Napravit ćemo kratku stanku. Poštovani gledatelji, slijedi pregled dana, vijesti koje su obilježili protekli dan, ali i protekli vikend. Perché l'amore o il progetto nel quale... Tko zna koliko smo puta mi, kad na nas navale životne kušnje, zavapili gospodinu. Zašto šutiš i ništa ne poduzimaš? Pogotovo kad nam se čini da tonemo, jer ljubav ili plan u koji smo polagali velike nade nestaje. Ili kad smo u nemilosti neprestani hvalovati skobe, ili kad se osjećamo preplavljeni problemima i izgubljeni usred mora života, bez pravca i bez luke. Kazao je Sveti Otac, nadovezujući se na događaj iz Evanđelja u kojem je Isus smirio oluju. Učenici su bili u panici i dozivali Isusa koji je spavao na lađi dok se dizala oluja. U tim situacijama i mi se osjećamo ugušeni od straha i poput učenika smo stavljeni na kušnju. Gospodin očekuje da ga mi uključimo, pozovemo i stavimo u središte onoga što živimo. Da bismo bili Isusovi učenici, nije dovoljno vjerovati da je on tu, već se moramo povezati s njim. Trebamo ga zazvati i zavapiti mu. Koji vjetrovi sada pogađaju moj život? Koji valovi ometaju moju plovidbu? Recimo Isusu sve ovo, ispričajmo mu sve. On to želi, želi da se uhvatimo za njega kako bismo pronašli utočište protiv strašnih valova života, poručio je Papa Franjo. Isus postavlja pitanje učenicima koje se tiče i nas. Što ste bojažljivi? Kako nemate vjere? Učenici su dopustili da ih zarobi strah, jer su i dalje gledali u valove, a ne u Isusa. Papa je istaknuo kako i mi tako često ostajemo zagledani u probleme koji nas napadaju, umjesto da idemo gospodinu i predamo njemu naše brige. Zamolimo danas milost vjere, koja se nikad ne umara tražiti gospodina i zavapiti njegovom srcu, poručio je na kraju Papa Franjo. U organizaciji Isusovačke službe za izbjeglice i u partnerstvu s UNHCR-om, UN-ovom agencijom za izbjeglice, Riječkom nadbiskupijom te uz podršku grada Rijeke, obilježen je Svjetski dan izbjeglica. Isusovačka služba za izbjeglice je međunarodna katolička humanitarna organizacija koju utemeljila Družba Isusova, a njihova misija je pratiti, služiti i zagovarati potrebe i prava izbjeglica. Evo ovdje smo u Rijeci zapravo da bismo predstavili na neki način plodove svoga rada, da bismo pokazali ljudima, vjernicima, kako izbjeglice se dobro mogu inkulturirati, integrirati u naše hrvatsko društvo, kako dobro mogu naučiti jezik, zaposliti se, snaći se, postati zapravo pravi Hrvati, postati oni koji doprinose našem društvu, koji stvaraju nove vrijednosti, koji čine ovo društvo ljepšim, boljim za sve i koji nam na kraju krajeva omogućuju onaj susret sa strancem, sa drugom kulturom, koji nas
može obogatiti, koji nama može dati nešto novo. Ovim povodom u župi Svetog križa na Srdoćima slavljena je misa koju je predvodio riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić. Suslavili su ravnatelj Isusovačke službe za izbjeglice pater Stanko Perica i župnik velečasni Kristijan Zeba. A na misi su sudjelovale izbjeglice iz Irana, Pakistana i Sirije, kojima je Hrvatska postala novi dom. Propovjedao je ravnatelj Isusovačke službe za izbjeglice i podsjetio na riječi pape Franje da trebamo nemirnu crkvu koja će se uvijek brinuti o zaboravljenima, napuštenima i nesavršenima. Neka Gospodin nas uvijek nadahnjuje da budemo aktivni kao što su bili njegovi učenici, da znamo zavikati: Gospodine, ustani, nemoj spavati, pa ti ljudi pogibaju, ti ljudi pate. Ne daj da budemo indiferentni, ne daj da spavamo dok oni pogibaju u našoj okolini. Nakon mise predstavljen je rad Isusovačke službe za izbjeglice i održao interkulturalni susret na kojemu su župljani i drugi građani Rijeke imali priliku poznati osobe koje su bile prisiljene napustiti svoj dom i u Hrvatskoj pronašle sigurnost i zaštitu. U Hrvatskoj smo od studenog 2016. godine. Ovdje sam s majkom i dvije sestre, a otac je još uvijek u Siriji. U svijetu kojemu izbjeglice više no ikada trebaju dobrodošlicu, zaštitu i pravdu, oni su upravo to pronašli u Hrvatskoj, a sve zahvaljujući radu i zalaganju Isusovačke službe za izbjeglice. Pomagali su meni da pričam bolje hrvatski i malo matematika i sve ove zadaće koje smo imali u školu i da malo naučimo crkve u Hrvatskoj. Splitski dječji vrtić Dobri, kojeg su osnovale sestre službenice Milosrđa, proslavio je 25 godina rada. Velik broj djece, roditelja i odgajatelja utkani su u bogatu povijest ove ustanove, koja svoje podružnice ima od juga Hrvatske pa sve do sjevera. A dječji vrtić Dobri ima centralni objekat sa 7 skupina, ima svoju podružnicu u Vrbovcu i Zagrebu, tako sve zajedno nekih 360 djece i 50 zaposlenih. Ono što je specifično, sam naslov, taj vjerski vrtić Dobri, je da njegujemo taj duhovni razvoj djeteta, ali i mi smo manja ustanova i doslovno primamo dijete u svoju kuću i nekako je atmosfera puno toplija, bliskija. Obilježavanje četvrt stoljeća djelovanja ovog vrtića trajalo je 2 dana. Prvi dan u nadbiskupijskom sjemeništu u Splitu organiziran je stručni skup na temu odgoj za i u vrijednostima. Izazovi su ogromni, obveze vrtića su ogromne u tom smislu. A društvo nameće jednu razinu vrijednosti, vrtići se i odgojno-obrazovne ustanove u načelu zalažu za druge vrijednosti. Možemo napraviti jako puno da bi stvarno razvili i omogućili razvoj zdrave, cjelovite, integrirane osobe. Voditi računa o sebi, biti empatičan, voditi o drugima, biti solidaran, biti tolerantan, spremiti se za timski rad, osjećati sebe, druge i svijet oko sebe, biti odgovoran prema tom svijetu, što je jako važno. A da bi mogao biti odgovoran prema svom svijetu, mora biti odgovoran najprije prema sebi i prvom krugu onih s kojima živi, koji ga odgajaju. Drugi dan predstavljena je monografija koja prikazuje bogatstvo rada s djecom te donosi popis gotovo sve djece koja su kroz vrtić prošla od prvih njegovih dana. Što se tiče same monografije, znači u središnjem dijelu je upravo rad djece. Sve ono što oni sa svojim tetama i sestrama rade i vidi se kako se djeci pristupa integralno i kako su djeca u središtu odgoja, ne kao objekt nego kao subjekt odgoja, što je izuzetno, što se može vidjeti na svakom njihovom pokretu i pokazu. Vidljivo je također da ta djeca imaju jako razvijen osjećaj za socijalno, za društveno, za karitativno i za nacionalno. Tako da sve te dimenzije smo kroz fotografiju i tekst nastojali objediniti u ove tekstove,
a taj središnji dio njemu prethodi onaj povijesni dio o nešto općenito o životu i radu sestara, o utemeljiteljici, sestri Mariji Krucifiksi. Dobri je najstariji dječji vrtić u Splitu. Njegova povijest seže zapravo u 1896. godinu, kada je obitelj De Marchi ostavila nasljedstvo za dobrobit grada. Općinske vlasti su tada odlučile otvoriti predškolsku ustanovu De Marchi, a vodstvo su povjerile sestrama službenicama Milosrđa. Sestre su taj vrtić vodile do 1942. godine, kada dolazi do oduzimanja imovine i zabrane javnog djelovanja. Ipak, sestre se nisu dale smesti, te su i dalje pronalazile načine kako bi djelovale. Vrijeme se mijenjalo, djeca su dolazila i odlazila, ali izazovi su ostali. Dijete se mijenjalo, društveni uvjeti se mijenjaju, znači izloženi smo nekakvim novim situacijama, novim podražajima iz okoline i treba se znači, na adekvatan način uhvatiti u koštac s tim i nositi se s tim. Izazovi su stvarno veliki. Puno toga se mijenja i kod djeteta i sama ta kultura obitelji i njihova srž, sve to dobiva jedan malo drugačiji izgled nego prije možda 10 ili 20 godina. Velike tu utjecaj današnjih medija, interneta, evo to su neki najveći utjecaj na današnju obitelj pa tako i na dijete. Pod geslom Početak boljega svijeta održana je prva večer 24. festivala duhovne glazbe Krapina Fest ispred crkve Svete Katarine Aleksandrijske u Krapini. Susret je započeo svetom misom, a potom je uslijedio koncert i to na istom mjestu gdje je održan prvi Krapina Fest 1997. godine. U organizaciji zajednice Bolji svijet i Franjevačkog samostana Krapina pod pokroviteljstvom Hrvatske Franjevačke provincije Svetih Čirila i Metoda festival se ove godine održava u znaku dvije obljetnice, 380 godina od dolaska Franjevaca u Krapinu i 50 godina od 8. Mariološkog i 11. Marijanskog kongresa 1971. godine u Mariji Bistrici. Svoje skladbe izveli su Bolji svijet i solisti David Vidović, Marija Hrček i Sara Majsec, te Antonio Tkalec i Davor Terzić, a obojica su proslavili 20 godina bavljenja duhovnom glazbom. Kao i prvi Krapina Fest, i ove će se godine održati u tri večeri. Druga i treća večer bit će na istom mjestu, ispred crkve Svete Katarine, i to u ljetnom i jesenskom terminu. Gospođo Kovačević, posljednjih dana niste samo zaokupljeni organizacijom ljetne škole bioetike ljudskih prava, već i reakcijom na izvješće hrvatskog europarlamentarca Freda Matića. O čemu je točno riječ? Možete li nam malo to pobliže objasniti? Po čemu je to izvješće sporno? Valjalo bi ponajprije objasniti što je uopće sadržaj rezolucije kako bi gledatelji lakše shvatili zbog čega reakcija. Predrag Fred Matić, europarlamentarac je iz Hrvatske, iz redova socijalista i demokrata, koji je ujedno izvjestitelj Odbora za prava žena i rodnu ravnopravnost Europskog parlamenta. Njegovo izvješće, odnosno prijedlog rezolucije u pogledu stanja seksualnog i reproduktivnog zdravlja i prava u Europskoj uniji u kontekstu prava žena, doći će na red, odnosno na glasovanje ovoga četvrtka. Sadržaj samog prijedloga rezolucije problematičan je iz više razloga, počevši od toga da se miješa u isključivu nadležnost država članica, da pogrešno i arbitrarno tumači odredbe međunarodnih ugovora, da promiče prakse koje su direktno suprotne praksama koje su dogovorene međunarodnim sporazumima. Možemo reći dakle da ih krši. Najproblematičniji dijelovi su dakako napad na slobodu savjesti, odnosno priziv savjesti, pravo na život i rekla bih prava roditelja u odnosu na njihovu djecu. Program djelovanja kao dokument koji je nastao na Međunarodnoj konferenciji o stanovništvu i razvoju u Kairu 1994. je jedan vrlo važan dokument u pogledu reproduktivnog zdravlja koji se vrlo često koristi u međunarodnim raspravama i pregovorima na tako visokoj razini. Ujedno je to i dokument na koji se ovo izvješće poziva, međutim, upravo suprotno,
tumači neke dogovore koji su postignuti u tom programu, tako suprotno samom programu djelovanja poziva na uklanjanje svih prepreka sigurnom pobačaju. Pod preprekama misli se na priziv savjesti. Implicira se zapravo da je priziv savjesti institut koji uskraćuje zdravstvenu skrb ženama. Na pojedinim mjestima ovaj prijedlog rezolucije slobodu savjesti i vjeroispovijesti naziva kvazipravnim institutima. Kao što sam rekla, zadire i u određena prava roditelja i same djece, odnosno u njihov odnos, iako ni u jednom međunarodnom ugovoru ne postoji određeno pravo na određenu vrstu obrazovanja, već načelno pravo na obrazovanje. Ovaj prijedlog rezolucije apelira na države da omoguće univerzalan pristup sveobuhvatnom seksualnom obrazovanju. Taj izraz sveobuhvatno seksualno obrazovanje problematičan je na više razina, ali sad nemamo vremena o tome govoriti. U svakom slučaju predlaže tako što, međutim, u potpunosti isključuje ulogu roditelja kao primarnih edukatora, dakle onih koji su prije svih i odgovorni, a imaju i dužnost i pravo odlučivati o odgoju i obrazovanju svoje djece u skladu sa vlastitim etičkim, moralnim i vjerskim načelima. Poziva dakako države da dekriminaliziraju pobačaj i ponovo uklone sve prepreke legalnom i sigurnom pobačaju, iako dokument na koji se prijedlog rezolucije najčešće poziva, to je taj program djelovanja Međunarodne konferencije o stanovništvu i razvoju, jasno kaže da vlade i države moraju činiti sve kako bi pomogle ženama da izbjegnu pobačaj i da pobačaj samo ondje gdje je legalan treba biti siguran. Dakle, program djelovanja nikad ne poziva države da protivno uvjerenjima vlastitoga naroda i protivno vlastitom pravnom poretku dekriminaliziraju ili legaliziraju uslugu pobačaja. Dakle, ako bi smo nešto izdvojili kao najproblematičnije, to je zadiranje u isključivu nadležnost država članica, pozivanje na ograničenje opsega, rekla bih i dokidanje prava na slobodu savjesti kroz napad na institut priziva savjesti. I što ste kao udruga točno poduzeli? U čemu se točno očituje vaša reakcija? Kao udruga... I niste jedini, vjerujem, u tome? Pa nismo jedini, koliko znamo i neke srodne organizacije, što u Hrvatskoj, što u Europi, imat će različite reakcije. Uglavnom, svi su ujedinjeni oko toga da prijedlog rezolucije ne bude izglasan, jer je vrlo očit koliko je problematičan i koliko zadire, ja bih rekla, i u suverenitet države, ali i u temeljna ljudska prava. Kao podružnica smo zajedno u suradnji sa našim regionalnim uredom analizirali tekst. Na temelju analize smo izradili izjavu koju smo poslali našoj akademskoj zajednici, predstavnicima civilnog društva i određenim drugim zainteresiranim osobama na potpisivanje. U izjavi pozivamo europarlamentarce, ne samo Hrvatske, nego i druge, da se odupru izglasavanju rezolucije, da glasuju protiv, navodeći sve te problematične dijelove i ukazujući zapravo na odredbe međunarodnog prava koje je Europska unija, odnosno ovo izvješće, ne bi trebalo kršiti. Ono što mogu reći da ćemo u srijedu imati konferenciju za medije na kojoj ćemo obrazložiti svoju izjavu, ali imati govornike, liječnike. Neki od njih su ginekolozi i opstetričari, drugi su pak aktivni u liječničkim organizacijama i, kažem, zajedno sa nama predstavit će razloge zbog kojih se ovoj rezoluciji treba usprotiviti. Ono što su liječnici, što bi liječnici najviše osjetili na svojoj koži kao i drugi zdravstveni djelatnici, je zapravo to dokidanje prava na priziv savjesti i prisiljavanje zdravstvenih djelatnika da čine nešto što se kosi njihovim moralnim i etičkim načelima, a zapravo i samom liječničkom pozivu, zadaći liječničkog poziva. Ajde, kad smo već u kontekstu politike, jesu li određeni stavovi političkih kandidata o određenim vrijednosnim pitanjima, evo možemo konkretizirati u ovom slučaju o pobačaju, jedini pravi ključ za prosuđivanje nekog političara? Pa to sada ovisi od birača do birača. Na biraču je naravno da ocijeni kandidata kako želi. Ja bih rekla, s obzirom da je riječ o vrijednostnim pitanjima, dakle sam izraz kaže riječ je o vrijednostima koje su neodvojive od bilo koje ljudske djelatnosti, to bi svakako trebao biti jedan od bitnijih parametara pri prosuđivanju kandidata. On ne mora biti jedini, razni drugi su, ali kažem osobno mi je to vrlo važno. Ovisi od birača do birača, ali vjerujem da je svakome
bitno da njegove vrijednosti u javnom prostoru budu zastupljene i da se zagovaraju politike i programi koji će takve vrijednosti podržavati, promicati i oplemenjivati. Neki ljudi će reći da im vrijednosna pitanja nisu toliko bitna, da su im važnije ekonomske politike ili ekonomski programi. Ja bih rekla da je opet to neodvojivo, jer ako preferiramo određenu ekonomsku politiku naspram druge, u pravilu je to zato što ta ekonomska politika pridonosi razvoju ljudske osobe, društva i čovječanstva. Dakle, opet razlikujemo bolje od lošijega ili dobro od zla. Opet su u pitanju neke vrijednosti. Gospođo Srbljinović, evo cijelo vrijeme razgovaramo o bioetičkim temama. Zapravo u sklopu Svjetskog saveza mladih djeluje jedan cijeli bioetički tim koji je upravo zadužen za takve teme. Vi ste članica bioetičkog tima. Koji su bili motivi za priključenje tom timu? I dajte nas podsjetite malo na kojim sve područjima djeluje uopće Svjetski savez mladih. Svjetski savez mladih, dakle, ima nekoliko timova kojima se može priključiti. Dakle, osim bioetičkog, postoji pravno-zagovarački tim, medijski tim, zatim kulturni tim, HDC tim, što skraćenica znači Human Dignity Curriculum. Oni se zapravo bave edukacijama kroz škole. Zatim FEM tim, to je Female Education and Medical Management, koji se pak bave ženskim reproduktivnim zdravljem. Dakle, cijela je zapravo lepeza timova. Međutim, mene je najviše zanimao bioetički tim jer se on bavi upravo ovim pitanjima s kojima se jednog dana kao buduća liječnica mogu i susresti, kao što je pitanje prava na život, priziva savjesti, eutanazije. Tako da zapravo sam se prvo priključila na ljetnu školu da bi nešto više saznala o tim temama, jer zapravo osim ove ljetne škole nisam naišla na neke druge takve aktivnosti gdje bi mogla nešto više naučiti. I kako što sam onda prošla ljetnu školu, da bi malo dublje ušla u tu tematiku, onda sam se odlučila i priključiti udruzi. Gospođo Kovačević, evo kada već spominjemo, i vi ste spomenuli na početku te sve teme koje ćete obrađivati u sklopu ljetne škole, jedna tema je i pravo na smrt. Dakle, ne pravo na život, nego pravo na smrt, odnosno eutanazija. Prije nekoliko godina oči javnosti bile su uprte, poglavito u dva slučaja. Riječ je o Charlieu Gardu i Alfiju Evansu, dakle, o dvojici malih dječaka, kojima je zapravo, možemo reći, država oduzela pravo na život. Ima li država pravo uopće donijeti odluku o nečijoj smrti i kako možemo definirati koji je život vrijedan življenja, a koji nije? Za početak treba reći da pravo na smrt ne postoji niti u međunarodnom pravu, niti je to neki sud ikada potvrdio, kao što se to sugeriralo u određenim predmetima i određenim zahtjevima koji su došli pred Europski sud za ljudska prava, ali i pred neke druge sudove, primjerice Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih država. Postoje države i pravni poreci u kojima je, recimo, smrtna kazna dopuštena. Primjer toga su i Sjedinjene Američke države. Dakle, tu država kroz svoju sudbenu vlast može odlučiti o prekidu nečijega života, ali samim time što odlučuje o životu i smrti određene osobe, država ne odlučuje o vrijednosti njezinoga života. Dakle, prosuđivanje vrijednosti života u tom smislu ne dolazi u obzir. Svako ljudsko biće posjeduje dostojanstvo koje je intrinzično neotuđivo i koje ne ovisi određenim okolnostima u kojima se nalazimo. Upravo suprotno, pobornici, zagovaratelji i promicatelji praksi poput eutanazije i potpomognutog samoubojstva reći će da se oni zapravo zalažu za dostojanstvenu smrt zbog toga što omogućuju osobama da samostalno, prakticirajući svoju autonomiju, odlučuju o načinu i vremenu, dakle, kada će i na koji način umrijeti. Kao Svjetski savez mladih možemo reći da dostojanstvena smrt ne postoji, nema ničega dostojanstvenoga u tome činu kakav god on bio. Ljudsko dostojanstvo, ljudska osoba posjeduje svakome trenutku. To što zagovaratelji takvih praksi tvrde, značilo bi da ljudi koji umiru nasilnom smrću, primjerice u ratovima, umiru bez dostojanstva, što zapravo nije istina. Te prakse, dakle, praksa eutanazije, praksa potpomognutog samoubojstva, traže minimum ili gotovo ništa i od društva i od pojedinaca. Traže zapravo napuštanje najbližih u njihovim najtežim i najizazovnijim životnim situacijama u kojoj su
u velikoj boli i u velikoj patnji. Kao društvo bismo trebali ponuditi nešto više, baš suosjećanje, empatiju. Iako ne možemo nositi teret ljudi koji su boli u patnji u potpunosti, možemo im pružiti utjehu, ljubav i svoju blizinu. I istraživanja su pokazala da je upravo to ono što ljudima koji se nalaze pred tako teškim odlukama, hoće li prekinuti život ili ne, najviše znači. Oni se u pravilu osjećaju najviše teretom i proživljavaju osjećaje depresije, nekada i težih psihičkih oboljenja upravo zbog tog nedostatka blizine svoje obitelji i prijatelja. Još sam htjela nadodati da kroz prakse eutanazije i potpomognutoga samoubojstva zapravo najugroženije skupine postaju one najosjetljivije skupine u društvu, a to su djeca, to su ljudi starije životne dobi i osobe s invaliditetom. Organizacije koje okupljaju osobe s invaliditetom su one organizacije koje se najviše protive ovim praksama, zato što osobe s invaliditetom, ne govorim sada o hrvatskom zdravstvenom sustavu, nego općenito u svijetu, su one osobe koje vrlo često znaju iskusiti diskriminaciju kroz zdravstveni sustav, bilo zbog financijskih poteškoća, bilo zbog nekih drugih prepreka, a ove im prakse onda dolaze kao rješenje. Pa bolje je okončati život nego živjeti s određenom poteškoćom, što je upravo pogrešan pristup. Još smo govorili o eutanaziji i potpomognutom samoubojstvu, rekli ste na ljetnoj školi, pa i do sada smo progovarali o tim temama i ove ćemo godine. Kao Svjetski savez mladih vrlo jasno smo definirali svoje pozicije i naš voditelj zagovaranja iz regionalnog ureda u Briselu će održati izlaganje na tu temu, tako da vjerujem da će biti zanimljivo. Što se tiče Alfija Evansa i Charlia Garda, pa to je zapravo primjer kako legalizacija, odnosno dekriminalizacija pa legalizacija ovakvih praksi u početku može započeti sa uvjetima kao što su takve ćemo prakse dopuštati samo potpuno poslovno sposobnim osobama, dakle odraslim osobama koje su svjesne svojega stanja, koje su u velikoj boli i patnji i koje se nalaze u situacijama za koje ne postoji lijek. E pa ti uvjeti zapravo vrlo lako skliznu onda u prakse eutanaziranja i prekida života djece koja ne mogu izraziti svoje želje, iskazati svoju volju, čiji roditelji se oštro protive prekidu njihova života i koji mogu poživjeti određeno vrijeme uz neku medicinsku pomoć. Još jedna tema koju ćete obrađivati ove godine je kontrola populacije. Nisam pratio koje su bile teme prethodnih godina. Spomenuli ste da su bile slične teme. Nisam siguran jeste li već raspravljali o kontroli populacije. Vi mi kažete to sada iz prve ruke. Zašto smatrate da je ta tema važna? I čini li vam se možda da je ta tema jedna od onih koja olako sklizne u teoriju zavjere? Kontrolu populacije do sada na taj način kao veliku temu nismo obrađivali i upravo zbog toga smo ove godine odlučili obraditi. Ni kao Svjetski savez mladih je nismo obrađivali, niti smo susreli organizacije koje su sa tim pitanjem ozbiljnije bavile. Mislim da u Republici Hrvatskoj ne trebamo još strepiti od takvih prisilnih oblika uređenja društva, da to tako kažem. I trebamo drugačiju politiku. Ali to je zapravo stvaran problem u određenom broju država svijeta. Kontrola populacije javlja se kao posljedica ideje održivog razvoja. Dakle, održivi razvoj i ideja održivog razvoja sami po sebi nisu loši. Održivi razvoj kao napredovanje i zadovoljenje potreba sadašnjih generacija bez da se ugrožavaju potrebe i želje, eventualne želje budućih generacija je sama po sebi dobra. Sad je pitanje na koji način ćemo mi pristupiti ostvarenju te ideje. Hoćemo li mi u središtu imati čovjeka, njegovo neotuđivo dostojanstvo, njegovu vrijednost ili ne? Recimo da je kontrola populacije rezultat tog pogrešnog pristupa kada se čovjek gleda kao teret na ekonomiju i svjetsku i nacionalnu, kada se promatra kao samo jedna usta koja je potrebno prehraniti. Najekstremniji slučajevi kontrole populacije, najgori slučajevi su u Kini i Indiji. U Kini je svima je vrlo dobro poznata kineska politika jednoga djeteta. Sad je ta politika donekle izmijenjena. Parovima je dopušteno
dobiti drugo dijete, međutim opet uz iznimnu državnu intervenciju i ishođenje određenih dozvola, što je nama u ovom dijelu svijeta i Europe zapravo nepojmljivo, te se dozvole vrlo teško dobivaju. U Indiji imamo sterilizacijske kampove koje je uvela još premijerka Indira Gandhi 70. godina prošloga stoljeća. Također jedan prisilan oblik politike u pogledu reprodukcije i zapravo jedan ekstreman slučaj kontrole populacije. Oba slučaja, i kineski i indijski, su rezultirali u neprirodnom omjeru između muškaraca i žena i dakako potencijalno, kada bi se takve politike primijenile u nekim drugim državama svijeta, imali bismo urušene i zdravstvene sustave i socijalne i mirovinske, zbog toga što bismo imali stariju populaciju, jer životni vijek i dalje se poboljšava i život ljudi je sve dulji, a sve je manje rođenih ili onih koji su u mogućnosti zasnivati obitelj baš zbog toga neprirodnog omjera muškaraca i žena. Na samom smo kraju emisije, gospođo Srbljinović, još ću vas zamoliti za kraj da pozovete mlade koji su možda u dilemi da odvoje svoje vrijeme i da dođu na ljetnu školu bioetike i ljudskih prava. Rekli smo na početku da prijave još traju za nacionalnu verziju. Pa evo, vaša završna minuta. Dobro, tako je. Dakle, pozivam mlade, sve koje zanimaju ove bioetičke teme. Prijave traju do 27.6. do nedjelje. Dakle, još uvijek se stignete prijaviti. Biramo na temelju motivacijskih pisama, tako da još uvijek nije kasno i eto, svi imaju priliku. Hvala vam puno što ste bile gošće Izdvojenog. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti. Ostanite uz program Laudato televizije. Sutra u Izdvojenom s vama je kolegica Tanja Maleš. Laka vam noć.